Predraga braćo, nebesku baštinu posjedujemo od apostola. Zahvalimo stoga Otcu svome za sve njegove darove i uskliknimo: Tebe hvali, Gospodine, slavni apostola zbor. Hvala ti, Gospodine, za stol tijela i krvi što nam ga apostoli predadoše. On nas jača i život nam daje. Tebe hvali, Gospodine, slavni apostola zbor. Za stol riječi Tvoje koji nam apostoli pripraviše, a na njem nam se daje svjetlost i radost. Tebe hvali, Gospodine, slavni apostola zbor. Za Tvoju svetu crkvu na apostolima sazidanu, u kojoj svi mi postajemo jedno tijelo. Tebe hvali, Gospodine, slavni apostola zbor. Za kupelj krštenja i pokore što si je apostolima povjerio, a nas pere od svih grijeha. Tebe hvali, Gospodine, slavni apostola zbor. Pater noster qui est in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.